Možda je povijest mnogima dosadna, ali Ivan, Nikolina, Ante i Marko dokazuju da još postoje oni kojima su historiografska istraživanja itekako zanimljiva. Podružnica za povijest Slavonije, Srijema i Baranje to je i nagradila. Autor najboljeg rada mladih povjesničara, Brođanin je Ivan Milec, koji je istraživao razdoblje između dva svjetska rata. Interes za temu dolazi iz osobnih razloga. Moj primarni interes su bile sibinske i vrpsko-ruške žrtve. Kada mi se to učinilo kao premala tema za diplomski, onda sam odlučio proširiti općenito na političke prilike u Brodu i Brodskom Kotaru, tako da sam došao do ove teme koja je izrazito zanimljiva jer je obilježila ta politička događanja u Brodu u cijeloj 1932., 3. i 4. godini. Nikolini ovo nije prvi puta da sudjeluje na natječaju. Prije 3 godine upravo je njezin rad proglašen najboljim. Ove godine tema joj je bila demilitarizacija istočne Slavonije. Od uvijek sam voljela povijest, međutim tematika Domovinskog rata mi je postala interesantna na prvoj godini još studija, jer smo tu radili smo prvi neke terenske radove što se ticalo prognaničke problematike. Tu sam se ja prvi puta dotakla zapravo istočne Slavonije. I onda sam shvatila da jednostavno taj period od 1992. do 1995. je nekako prazan prostor u hrvatskoj historiografiji. Iz ljubavi prema vojnoj i političkoj povijesti mlada Požežanka za tjedan dana kreće i na služenje dobrovoljnog vojnog roka. Slavonska povijest nije zanimljiva samo Slavoncima. Pomalo nas je zaista zaintrigiralo to što se događalo u Slavoniji, problem inozemnih ulaganja, osobito osobe pod imenom Franz Weissenberger. Prvo smo planirali financijski inženjering, to je također isto jedna tema koja je izrazito bila složena, koja se događala početkom 90-ih godina, no međutim odlučili smo se za ovu temu jer činila nam se izrazito zanimljiva, pošto smo dosta zaljubljeni, da to tako kažem, Domovinski rat, željeli bi se i nastaviti baviti tom problematikom. Ante i Marko studenti su tek prve godine studija povijesti, ali činjenicama raspolažu bez problema. To je tipična priča 90-ih godina u cjelokupnoj zapravo Republici Hrvatskoj. S tim da zapravo ova afera u Valpovu koja se dešavala može se protumačiti zapravo kroz nekakve političke aspekte. Zato što 90-ih godina, kao što znamo, HDZ je na vlasti i zapravo u tom periodu dolazi do nekakvih političkih trzavica na političkom vrhu tadašnjem. I zapravo cjelokupna ta afera je povezana s tim političkim prepirkama na samom političkom vrhu. Glavni problem s kojim su se susreli, kažu, nedostupnost je povijesne građe. Budući da se fond koji bi trebao o tome biti fond Creskog načelstva je uništen i sve što se može naći je u Hrvatskom državnom arhivu u institucijama Savske Banovine. I ta građa je razasuta u stotinama kutija u nekoliko fondova, tako da svakako je teško za istraživati. Kod ovog rada sam koristio i tisak, međutim kod tiska je problem što je to bio režimski tisak. To je bilo podložan cenzuri i uglavnom su prenošene vijesti službene. Tako da bio je od koristi, ali ne od prevelike koristi. Za ovu temu je bilo poprilično teško naći izvornu arhivsku građu, zato što je velik dio dokumenata koji se odnosi na srpsku stranu uništen za vrijeme mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja. Sačuvani su dokumenti iz Knina. S druge strane, ja sam to odlučila kompenzirati sa dokumentima najviših institucija hrvatskih vlasti. Znači, najveći dio fondova sam koristila iz Hrvatskog državnog arhiva te Hrvatskog memorijalnog dokumentacijskog centra Domovinskog rata u Zagrebu. Zato istraživanje zna trajati jako dugo. Mladima su najzanimljivije novije, još neistražene teme, navode iz Instituta za povijest. Tematski se radovi svi odnose na povijest 20. stoljeća, to odražava općenitu situaciju u historiografiji gdje se uglavnom povjesničari više bave suvremenom novijom poviješću ili najnovijom, a manje su atraktivne ove starije teme. Većina ovih stvari nije poznata široj javnosti, budući da je ta tema potpuno neistražena, jer ja sam čitav rad, kao i čitav svoj diplomski, radio samo na izvornoj građi, budući da o toj temi je napisano jako malo. Dakle, u međuratnom razdoblju je obrađen je HSS kao hrvatska stranka, dok je Jugoslavenska nacionalna stranka kao režimska organizacija potpuno neobrađena u hrvatskom kontekstu, ali i u kontekstu čitave jugoslavenske historiografije. Ovi mladi ljudi svojim radom već sada popunjavaju praznine u hrvatskoj povijesti. Cilj ove nagrade potaknuti ih je da tako i nastave.